Evo, zamolio bih Veselka da on dođe, Boga blagoslovio, večeras je ovdje s nama. On ima isto tako puno ti prekrasnih svjedočanstava, tako da bi voljeli onda njega čuti kako Bog radi u njegovom životu, i on je svjedok na svoj način, kao laik, kao muž, kao otac u ovome društvu za Božje vrijednosti, pa ga možemo pozdraviti jednim pljeskom, molimo za pomoć Duha Svetog. Marija. Nadam se da ovaj pljesak bio za Isusa, ne za mene. Amen. Je li preglasno to? Ja ne znam kako vi, ali ja uvijek sam pod dojmom ovih riječi koje smo čuli na usta veličanstva Dražena o Jeremiji. Pa kad se čovjek malo to razmišlja, pa dobro je rekao u stvari. Mi bi svi htjeli velike stvari činiti, a bez problema. A to zaista ne ide. Čitav svijet se uroti protiv tebe. Svi demoni se urote protiv tebe. Vlastito tijelo te više ne služe. Samo da ne budeš Božji. Ne znam da li znate kraj Jeremije. Zna neko od vas kako je Jeremija završio? Zna veličast. Naime, s obzirom da je Jeremija čitavo to vrijeme dok je propovjedao i pozivao ljude na obraćenje, on sam bio slobodan u Gospodinu, na kraju on jedini iz Jeruzalema ostao slobodan. Dakle, kralj Nabukodonozor ga je pustio, a svi drugi su bili zarobljeni. To je bit u Gospodinu. Kralj Sitkija, jel? Jeruzalemski. Sitkija. Koji nije htio slušati Jeremiju i koji mu se protivio i koji je zapovjedao da Jeremiju ubiju, bacaju čatrnju i sve one gluposti. Znači, bio je slijed, bio je gluh. Na kraju ga je kralj Nabukodonozor dao zaista fizički oslijepiti. Eto, to je naš život. Kako živiš? Kaže Pavao, ono što siješ, to ćeš i žeti. Jednom prilikom je rekla jedna medicinska sestra koja nije bila vjernica, pokažite mi čovjeka na samrti i reći ću vam kako je živio. Siguran sam da imate to iskustvo bližnjih koji su umirali vama pred očima, pa se sjetite kako su živjeli. Što je sa nama? Kako mi živimo sa Gospodinom? Da li smo poslušni njegovim poticajima, poticajima Duha Svetog? Evo, danas vi ste bili poslušni pa ste došli ovdje. Ili nismo poslušni? Nego kažemo, ima vremena. Što kažu ljudi kada ga pozoveš na jedan ispit savjesti, da malo razmisli o svom životu, o što je pričao, već ja sam dražen. Što kažu? Imam vremena, imam vremena. A ne znaš, luđače, da će ti još noćas duša biti zatražena i biti pozvana na sud. I što onda? Što ćeš reći Bogu? Vrati me nazad da se idem ispovijediti. Što onda? Ima jedan zanimljiv primjer koji mi pada na pamet iz života svetog Filipa Nerija. Naime, njegov brat, njegov subrat, također svećenik, imali su neke radove u oratoriju, pao je i umro je. Međutim, sveti Filip Neri došao do njega, pomolio se, ovaj je oživio, ispovjedio se i opet umro. Ali to je milost. Možemo li kušati, smijemo li kušati Boga na taj način? Kada čovjeku propovjedati? Vi ste danas bili zaista potaknuti Duhom Svetim doći ovdje i vjerujem da zato imate otvorene uši da čujete što vam Gospodin želi reći. Kada možeš čovjeku propovijati? Kad padne. Kad padne tako duboko da sve što vidi oko sebe je tamo. I gdje mu ostaje samo da digne glavu gore i zavapi Gospodinu, smiluj mi se. Tada mu možeš doći i tada mu možeš propovijati. Do tada, sve što god činiš, on je gluh, slijep i ne samo to, nego te mrzi.
Ja sam imao slučaj u životu gdje sam došao jednoj bliskoj osobi, međutim, ne znam, da bih rekao Bogu hvala ili bih bio žalostan zbog toga, ali bio sam izbačen iz kuće. Meni ne ostaje sad dalje drugo nego moliti za tu osobu. I ta osoba ima probleme u životu. I problemi se nagomilavaju, ali ništa se ne mijenja. Ja dalje molim za tu osobu. Nemojte pustiti ni jednu osobu koju vam Bog da na životni put. Nemojte ju dati đavolu, nemojte ju dati propasti. Nismo mi ti koji ćemo nekoga osuditi. I reći, on je gotovo, s njim ga prekrižim ga, za njega više nema spasa. To nije istina. Dogod je čovjek na ovome svijetu, dotle za njega ima mogućnosti obraćenja. Postoje 4 osnovne vjerske istine. Prva, Bog sve ljude jednako ljubi, sve bez iznimke. Bio on, bio taj čovjek njegovo dijete ili nije njegovo dijete, bio on kršten ili nije kršten. Bog sve ljude jednako ljubi. I ako zamislite najgoru osobu u povijesti, recimo Hitler. I zamislite nekakvu najbolju osobu u povijesti koju ste poznavali. Ne znam, meni uvijek padne na pamet Ivan Pavao II. Ili majka Tereza. Možete li zamisliti da je majka Tereza bila na jednoj strani, potpuno blizu Bogu, Hitler na drugoj strani, potpuno daleko od Boga, najdalje. Čak ne kažu da je bio opsjednut, ne znam. Bog ih je oboje jednako ljubio. To je prva istina. Druga, Isus je umro za sve jednako. I zato od nikoga ne smijemo odustati. Od nikoga. Svaki čovjek je stvoren za nebo. Bog nikoga nije stvorio za pakao. To je treća vjerska istina. Nitko nije predodređen za pakao. Nitko. Pa i anđeli kad te stvaraju za nebo. Ali sami su se odbacili od Boga i otišli u pakao. I četvrta vjerska istina. Svima su dane milosti potrebne za spasenje. Svi. Tako nemaš isprike, čovječe. Jednog dana kad staneš pred Boga i kažeš, vidiš, ja sad tu milost nemam, nisam imao kao moji bližnji, pa ja nisam mogao se spasiti. Ne. Svima su dane potrebne milosti. I u staležu u kojem se nalaziš, u tom staležu te Bog želi, u tom staležu će te Bog spasiti. Kaže Pavao, ako si rob, tamo gdje zatekne milost, u tome ostani. Ako si bio rob, ostani rob. Znači, ako si radnik, ostani radnik. Ali Bog će te tu posvećivati, a i preko tebe tvoj bližnji. Ako si direktor, ostani direktor. Ako si bogat, ostani bogat i neka se Bog proslavi u tom novcu. Ako si siromašan, ne traži novac, ostani siromašan. Neka se Bog u tome proslavi. Ja ću sad otići korak dalje. Ako si muško, ostani muško. Nema postati žensko. I obrnuto. Jer vidite dokle je došla ta đavolova perfidnost. Koliko vara ljude danas. Da žena kaže, ja se ne osjećam dobro, ja sam muško. Ja sam muško. Rekao je jedan čovjek, da je neko određeno vrijeme bio zarobljen u ženskom tijelu. A onda se rodio. To je istina. Svi smo mi bili pod navodnicima zarobljeni u ženskom tijelu. Onda smo se rodili. Kako kaže Bog prekrasno Jeremiji. Prije nego što te oblikovah u majčinoj utrobi, ja te znadoh. I prije nego što iz krila majčine zađe, ja te posvetih. Ali to Bog ne kaže Jeremije samo, jer da je to rekao samo Jeremiji, onda to Jeremija ne bi zapisao, onda ga Duh Sveti ne bi nadahnuo da to zapiše u Bibliju. To Bog zato govori svima nama. Prije, čovječe, nego što te oblikovah u majčinoj utrobi, ja te znadoh. Kada prije? Koliko prije? Minutu? Dvije? Mjesec? Dva? Godinu? 5 godina? Kada prije? Ma od uvijek, od kada je Boga. A Bog je od uvijek. Od uvijek te imao u svojoj namisli. Od uvijek te imao u svojoj srci. To je ljepota Božje ljubavi prema tebi. Da te ljubio još dok te nije ni stvorio. Jer si bio u njegovom srcu, znao je za tebe dok nitko nije znao za tebe. Dok te nije stvorio ni dušu ni tijelo, on je znao za tebe. A kako mu mi to vraćamo? Kako mu vraćamo to?
Odazivamo li se na njegove poticaje, na njegove pozive? Ili kažemo, imam vremena? Odazivamo li se na poticaje i pozive svog župnika? Kad te pozove, na primjer, očistit župni ured, odazoveš li se? Nemaš pojma kakve milosti ti Bog sprema u tvojim najobičnijem poslu. Odazivaš li se na poticaj župnika koji ti je prvi duhovni autoritet tvoj u životu, kad te poziva na molitvu, krunice, na klanjanje, kad te poziva da dođeš čovječe nedjelju na svetu misu? Ako je netko danas došao ovdje primiti Božji blagoslov, a da ne ide nedjeljom na misu, zaboravi, ništa od toga biti neće. Ništa. Jer ovo prvo je trebalo napraviti, a ovo drugo ne ispustiti. Znači, to ne postoji važni dan u tvom životu od nedjeljne svete mise. Ne postoji. Možete samo pred Bogom opravdati, ne znam, da imaš temperaturu 40. Što ti drugo može opravdati u nedjelju da ne odeš na svetu misu? Da tih sat vremena ne odvojiš na svetu misu? Što ti može opravdati? Bog poziva, duh poziva, neprestano. Mnogi kažu da Bog šuti. I mi smo to mislili u našoj zajednici. Naime, ja sam u zajednici Bratstvo muževi katolici. I jedno određeno vrijeme, nekih dobrih 3 godine, smo mislili da Bog šuti, jer smo ga molili da nam pokaže što želi za nas. I mislili smo da Bog šuti. Onda smo shvatili da nismo dobro molili. Postoje kriva molitva. Postoje kriva molitva. I onda smo svaki put odlazili pred presveto i rekli, Gospodine, udostoj se reći što želiš od nas. Što to znači od mene danas? Ja sam u prvom redu dijete Božje, po krštenju. Primio sam milost na milost, kako kaže Ivan Apostol. Onda nakon toga sam prvo postao sin i unuk i praunuk u isto vrijeme. Onda sam u jednom trenutku postao muž, a onda i otac, a kasnije Bogu hvala i dijete. Ali prvo sam dijete Božje. I prvo se moram odazivati na Božje poticaje koliko mi to dopuštaju moje staleške dužnosti. I mi smo mislili u Bratstvu da Bog šuti. Kada smo zaista zavapili svim srcem i počeli postiti molitvu, onda nam je Bog progovorio na način da je rekao, ja cijelo vrijeme vama govorim, ali vi ne čujete, jer vi imate svoje zamisli u glavi. Vi ste stvorili svoju sliku Boga, svoju percepciju Boga. Moj Bog mora ovako izgledati, a ne onako. Moj Bog je dobar, moj Bog rado prašta, moj Bog je milosrdan, to sve stoji. A di je Bog pravde? Di je Bog svetosti? Da se pokloniš pred njim kao stvorenje, da se baciš u prah dolje. Da shvatiš da si niko i ništa, čovječe, bez Boga. Jednom prilikom je Isus rekao Svetoj Katarini Sijenskoj, ja sam onaj koji jesam, ti si ona koja nije. Kad to shvatiš, bit ćeš blaži. Znate onu basnu o dva magarca? Pa kaže jedan magarac drugome, pa ne mogu vjerovati. Jučer sam išao ovim Jeruzalemom, svi su mi klicali, mahali, pljeskali, danas me niko ni ne pozna. Kaže mu drugi, e, viš, to ti je tako kad si bez Isusa. Onda si niko i ništa. On je mislio da njemu plješću, jel? Vidite ovu sliku iza milosrednog Isusa. Na pravoj originalnoj slici je Isus, a iza je sve crno. Ovo je drugo sad malo dodano sve. Kad makneš Isusa s te slike milosrednog Isusa, ostaje tama, mrak, noć, ništa. Ništa drugo. Što se dešava kad ti, čovječe, makneš Isusa iz svog života? I kada mu kažeš, ja tebe ne trebam. Kao što sam ja učinio jednu trenutku svog života. Ja tebe ne trebam, Bože. Tada počinje đavlov pir. Đavlov ples. Zabava, sve u 16. Uzmi sve što ti život pruža. Samo jednom se živi, jeste čuli za tu izreku? Samo jednom se živi. Pa ko to govori? Pa ateisti. Kad su dvojica umrle, došla na nebo i pokusala na vrata, kažu trebamo Boga. A Bog kaže svetom Petru, reci im da me nema. Kako si živio, tako će ti biti. Ono što čovjek sije, to će i žeti. Čast mi je, neizmjerna mi je čast, da je Bog baš danas odredio mene
koji se trenutno osjećam zaista najnesposobnije da vam govorim ovo, baš danas na Svetog Augustina. Ovo je Božji humor. Ovo je Božji humor, znate. Da Sveti Augustin koji mi je uzor i u životu bez Isusa i u životu sa Isusom. Baš danas da vam ja ovdje govorim. Jer kao što je Sveti Augustin rekao da nema grijeha koji nije počinio, a tako mogu ja reći. Mogu vam samo reći, evo to sam ja. I da vam dalje ne nabrajam. Jer nema smisla. Ali isto tako mogu reći da po neizmjernom Božem milosrđu, kojemu nema kraja, koje je beskrajno, mi je sve oprošteno. I ako ti čovječe danas misliš, ako ima nekoga ovdje, jel ima nekoga ovdje koji je prvi puta danas, od prvi puta? E, bravo, baš lijepo. Ako ima netko među vama koji zaista misli da u njegovom srcu postoji grijeh koji Bog ne može oprostiti, onda znaj, brate i sestre u Kristu, znaj da te đavo laže. Jer on će ti reći, ne, taj grijeh ti Bog ne može oprostiti, to ne, to je preveliki grijeh, to ne. Za to Isus nije umro, za sve drugo je umro, ali za taj grijeh nije umro. To ti ne može oprostiti, to će ti reći đavo. Ili će ti reći, imaš vremena se ispovijediti. A koliki nas stradaju sa obraćanim nesrećama, kao ljudi koje sam ja pokupio na cesti i ubio, pa se ne stignu ispovijediti. Pa se ne stignu i pomiriti s Bogom. Ne odgađaj, brate, susret s Gospodinom u sakramentu sve te ispovjede. Kako je prekrasno doći na ispovijed. I kako je prekrasno tom sluzi Gospodnjem reći, to sam ja. Ali vjerujem u milosrdnog Oca da mi sve oprašta po Isusovim smrti i krvi na križu. Moramo znati jednu stvar, mi koji smo roditelji. Da nema Augustina bez Monike. I to je istina. Ne bi bilo Augustina bez Monike. Ne bi bilo Svetog Augustina bez Monike. Ona je molila, vapila u suzama. Samo jednu stvar je tražila. Bože, obrati moga sina. Samo to je tražila. Ništa drugo. Nije tražila ni zlata, ni srebra, ni zdravlja. Ko ni Salomon. Salomon je samo tražio mudrost. Ništa drugo da može upravljati narod. Ništa drugo nije tražila. Samo obrati mog sina i mogu umrijeti. Ništa mi drugo ne treba. A što je Bog napravio? Bog uvijek daje više nego što mi uopće možemo zamisliti. Ti ne možeš zamisliti što Bog ima spremljeno sutra za tebe kad se ujutro probudiš. Nemaš pojma. Nemam ni ja. Ali to je naš Bog. Bog ne samo da je obratio sina, nego je postao svećenik, biskup, svetac i crkveni naučitelj. Čovječ. A zbog koga? Zbog Monike. I kada je zadnji trzaj su bili u njenom životu i kada više nije vidjela ništa, to je vrlo poučno za nas koji smo roditelji, i kada je došla pod navodnicima do dna sa molitvom, do dna je došla. I rekla, više ovako ne mogu, gotovo, u suzama. Što je svećenik rekao? Sin tolikih suza ne može propasti. A što je Monika učinila? Povjerovala je. I nakon toga više nikad nije zaplakala, nije nikad pustila suza za Augustina, ali je nastavila moliti. Ali od tada povjerovala da Bog ima plan sa mojim sinom. Da li mi roditelji dovoljno molimo za svoje djece? Da li mi roditelji dovoljno upravljamo životima svoje djece? Djeca kad su mala, potrebno je više pravila. Pa tako i Bog, kada Izrael bio mali, dao im je puno pravila, 614. Pa poslije 10, kako je rastao. Da bi na kraju Isus sve sveo na dvije, na dva pravila. Ljubi Boga i bližnjega. Djeca kad su mala, potrebno je puno pravila. Ne diraj ovo, ne diraj ovo, ovo ne smiješ, ovo ne smiješ. Rekao mi jedan prijatelj da je do 5. godine mislio da se zove ne diraj to. Stalno je bilo ne diraj to. Ali zašto? Pa zato jer ga roditelj vole, jer ga tata i mama vole. Naravno, evo baš je prije lijepo rekao veličasni Dražen, ako ti do nekoga stalo, ako nekoga voliš, pa onda ćeš ga opomenuti. Zamisli da ja svom djetetu nisam dao opomenu, ne smiješ ići na cestu. Baš me briga šta će biti, pa znači da ga ne volim, a na cesti ga može auto pogaziti.
I tako, prvo, drugo, treće, četvrto, sve do sedmoga Bogu hvala. Bog nas voli i zato nas opominje. Ponekad direktno, ponekad u snovima, a ponekad i preko ovakvih bijednih griješnika, kao što smo mi. Jer i svećenik je također griješnik i mi svi laici smo griješnici. I nema sveca koji nije bio griješnik, ali nema griješnika koji ne bi mogao postati svet. Brate i sestro, vjeruješ li ovo? Vjeruješ li da možeš postati svet? Jako malo vjernika ovdje. Molim? Veličasni je ova slaba zajednica, bez vjere sve. Vjeruješ li da možeš postati svet? Amen! Amen, aleluja! Pa to je cilj našeg prolaska ovom suznom dolinom. Postati svet. Kada postaješ svet? Pa ovo već obraćene kršćane, krštenike naziva svecima. Kad dođeš u nebo, ti si svet, jer si suobličen Kristu, suobličen si Bogu, ti si svet, ti si u Bogu. Pa to nam je cilj, biti svet. Nije to lažna poniznost, ne, to je za nekog drugog. Ne, to nije oholost. Ja želim biti svet. Znate koliko puta je bio plakat u Zagrebu i po Samoboru, što želiš biti ono za maskenbal, pa su ovakvi, onakvi, sve neke vještice, džavli, Frankenštajni, Drakule, sve nešto ružno. I pitate, na plakatu piše, što želiš biti? Što ti želiš biti? Ja svaki put kažem, želim biti svet. Poslije se čudi kad imam problema, naravno. Želim biti svet, ali bez problema. I onda kada počnu problemi? Pa najveći problem počnu kad želiš biti Boži. Zaveo si me, Gospodine. Evo, na to se moramo svrnuti. Dakle, onaj trenutak mog života, kada mi se Bog smilovao, i kada me izvadio iz te kaduži, iz tog blata, kao svinja sam se valio u blatu, udovoljavajući svim svojim požudama koje možete zamisliti. Znači, izvadio me iz te kaduži, iz tog blata, kao svinja. I učinio od mene čovjeka, novog čovjeka u Kristu. Tada mi je pokazao prekrasne stvari. Dotaknuo mi je srce. Imao sam osjećaje Boga, ono za čim masa ljudi teži kad dođu na seminare, žele uživati, žele osjetiti Gospodina. I to nije loše, to je dobro. Ali ne smo biti ovisni osjećajima. Osjećaj su slatkiš, bombon, ali od toga se ne živi. Kaže pismo, moj pravednik će biti od vjere. I dugo vremena je Bog mene držao u tom svom zagrljaju i pokazivao me koliko me ljubi. Bio sa mnom svaki put kad sam čitao Sveto pismo. Bio sa mnom, a kad kažem sa mnom, to znači da sam ga osjetio. Bio sa mnom na svakoj svetoj pričesti. Znate kad imate onaj osjećaj kad se pričestiš, jedno osjetiš živog Isusa, jedno se rasplačeš. I to je potrajalo neko vrijeme. A onda odjedan put, stop. Zaveo si mi, Gospodine. Pokazao si mi ljepotu svoga stvaranja. Ljepotu svoga spasenja. A gdje si sad? Postojala je samo jedna jedina stvar, pod navodnicima stvar, koja me spasila iz toga svega. A to je duhovnik. Duhovnik koji me vodio tim, pod navodnicima, opet kažem, mračnim putevima, jer mi se Bog sakrio, jer me uveo u pustinju, ja sam siguran da ste to mnogi od vas doživjeli, gdje Boga nema i gdje ti ne preostaje ništa drugo nego vjera i poslušnost autoritetu. Protiv poslušnosti se Satana ne može boriti. I kada mi je sve izgledalo krivo, što mi govori, ostala mi je poslušnost. Poslušao sam i zašto sam blagoslovljen iz toga. To trebamo činiti. Kada se Bog sakrije, Bog se voli igrati skrivača s čovjekom. Da vidi što je čovjeku na srcu. Ljubiš li me, čovječe? Ljubiš li me, brate? Ljubiš li me, sestro? Ljubiš li me? Isus je naš brat. Ja to nisam znao dok mi to moja kćer koja je imala 7 godina nije rekla. Tata, ako je Bog naš otac, a Marija naša majka, onda je Isus naš brat. Meni je to bilo otkriće. A njoj je to bilo tako normalno. Zato Isus kaže, ako ne budete kao djeca, nećete ući u kraljestvo nebesko. Ja sam čovjek koji voli komplicirati stalno nešto, strašno komplicirati. I kad sam nazvao veličasnog Dražena da ga pitam, jel uopće imate zajednicu, jer znam da su godišnji, da bi ja malo došao ovdje,
moli zajedno s vama, onda on rekao, pa budeš i nešto rekao, ma ne, moj. Pa nisam zato zvao, odmah kompliciram, odmah. Ali eto, Bog je strpljiv sa mnom, Bog me tako ga voli, šta da vam kažem? Kada počinju problemi? Kad ti odlučiš živjeti sakramentalni život. Prvo, kada smo, moja cura i ja, nakon godinu i nešto zajedničkog života, odlučili se oženiti. Do tada nije bilo nijakih problema u životu. Kad su problemi počeli? Kad smo odlučili se oženiti, pred Bogom, pred oltarom. Kome to ne odgovara? Kome to ne odgovara? Džavolu! On vidi da te gubi, ti počinješ živjeti sakramentalno. Više ni jedno naše bračno sjedinjenje neće biti u grijehu. Do tada je bilo u grijehu i sve je bilo u redu. Zašto nam to niko nije rekao? Zašto nas niko nije onda napadao zbog toga? Jer smo živjeli u svijetu. Nismo živjeli među vjernicima. Nijedan vjernik me nije došao po meni. Niti jedan. Vidite sad što je naša dužnost vjernika. Ako vidite nekoga da tako živi, pomoli se, reci mu. Pa ne štima. Prvo nije ta, nisu žene cipele da ih isprobavaš, je li tako? Pa nisu ni muškarci isto. Ali češća obrnuta verzija. Odakle ti pravo da sad probaš jednu pa ti ne odgovara pa drugu? Znate, često puta mi se zna dogoditi da povezem neke koje stopiraju jer imam takav posao, često sam na cesti i ušla mi jedna djevojka u kombi i mi tako započnemo razgovor i odmah počnem moliti zdravu Mariju i dođe riječ. Imaš li mladića? Imam. Jeste dugo zajedno? Jesmo. Jel spavate zajedno? Da. Jel te voli? O! Kako me ne bi volio? Jesi sigurno da te voli? Da. Hoćeš jedan test napraviti? Pa znam da me voli, ali dobro reci. Reci mu da do braka nema seksa. A onda ćeš vidjeti li voli tebe ili tvoje tijelo. Za 2 mjeseca me nazvala i rekla da je mladić ostavio. Bogu hvala. Bogu hvala, takav ti ne treba. Jer takav, taj i takav mladić ćete jednog dana u braku, što? Prevariti. Takav ti ne treba, moli se. Jedna druga me nazvala, prijatelji smo, sva uplakana, joj, jadna li sam, joj, jadna li mi majka, dolje negdje iz Dalmacije, koji ima neki Dalmatinac ovdje, pozdrav. Šta je bilo? Zavoljela sam jednog mladića. Pa dobro, čemu je problem? Jeste spavali zajedno? Nismo. Pa gdje je problem? On je Srbin. Njihovo selo je bilo uništeno i zaklani su svi bili u Drugom svjetskom ratu od četnika i u Domovinskom ratu. Jednostavno, njezin otac ne podnosi da im u srećenu dolaze Srbina. A to je tako, rane su duboke, nažalost, to je tako. Ja kažem, jel moliš za svog muža? Ne. Moli. Kreni na svetu misu za svog muža. Pričešću se za svog muža. Moli krunicu za svog muža. Za tog mladića, ne za njega, za svog muža moli. Ako je on, taj ostaće. I Bog će riješiti situaciju. Ako nije, taj otići će. Nazvala me za mjesec dana opet. Jadna li sam, joj, joj, šta je sad? Ostavio me mladić. Bogu hvala. Nastavi moliti za muža. Nakon toga upoznao prekrasnog čovjeka, zaista prekrasnog, iz vjerničke obitelji, brat svećenik. Brat svećenik. Udala se za njega, ima je danas 3 djece. Eto. Što znači molitva i prepuštanje Bogu. Zašto meni to niko nije rekao? Jer sam živio u svijetu. Možda mi je neko rekao, pa nisam čuo, nisam zapamtio. Kad smo se oženili, grom i pakao, sve sile demonske obrušile se na nas. Od toga da više, znate, da više njoj nije bilo toliko do seksa, a meni je i dalje bilo, kao što je nama muškima, to je tako. A prije braka je sve štimalo. Kako sad najedan put ne štima? Do financija, do problema, do ovo. Milion stvari se obrušilo na nas. Zašto? Prvo, iz praktičnih razloga. Jer smo prije braka trošili vrijeme na tijelo. Niti smo molili zajedno, niti smo se upoznavali međusobno. Što ti hoćeš? Koje su tvoje želje?
Što ti hoćeš od života? Koliko hoćeš djece? Gdje želiš raditi? Kako se ponašaš u ovoj situaciji? Kako se ponašaš u ovoj? Kako se osjećaš kada se ovo dogodi? Kako ovo? O tome treba razgovarati. I to su temelji braka koji se rade prije braka. Onda kad uđeš u brak, samo zidiš. Ja svoju ženu nisam poznao uopće. Meni ona bila potpuni stranac. Na jedan put, tisuće zahtjeva. Hoću ovo, hoću ono. Kak si prije braka bila normalna, sad više nisi. A takav sam bio ja njoj. Takav sam bio ja njoj. Ima jedna zanimljiva izjava svetog Augustina, evo koji je danas. Kaže, ako želiš sazidati visoku građevinu, onda moraš iskopati duboke temelje. Je li istina? Ima koji građevinar ovdje? Je li neko ga zida u kuću? Pa znaš kakve temelje moraš napraviti? Moraš do tvrdoga doći da bi mogu gore sazidati. Što je brak? Što je brak danas ako ne visoka građevina izložena udarcima svijeta, đavla, masonerije, svih mogućih dženderizma, pederastrije, svega. Govorimo o braku između muškarca i žene. Jedan muškarac, jedna žena, ovako kako to Bog zamislio na početku. Na udaru sve, svi ćete napast. A još, ako dobiš treće, četvrto dijete, pa ti si izrod čovječe. Pa ko će ti to hraniti? Pa jeste vi životinje da se parite? To ćeš čuti u svijetu. A što Bog kaže? Plodite se i množite. Napučite zemlju i sebi je podložite. Treba slušati Sveto pismo. Jednom prilikom, prošlo već nekih 3 ili 4 godine od moga obraćenja i dogodila mi se jedna teška stvar. Znači, ljudi od kojih bi se najmanje nadali, najmanje, jer mislite da vas vole, došao mi moj pokojni otac k meni doma i lijepo, sine, kako si, jesi dobro, to je sve lijepo, drago mi je da radiš, da si našao posao, već sam se vratio iz zatvora, sve super, baš sam ponosan na tebe, znate, to djetetu treba, svaki dan reci djetetu da si ponosan na njega, da je lijepo što postoji, pohvalite ga svaki dan. I on je mene počeo hvaliti, meni je odmah zazvonilo nešto na uzbunu. Šta mu je sad, nikad mi to nije tako baš govorio. Nije dugo trebalo čekat kad je rekao, znaš, vidim ja da ti stalno tako ideš u crku, dobro da nije rekao da ližem oltare. Pa je li baš to potrebno toliko? Je li baš to potrebno toliko? Vidiš da si naruglo čitavome selu. Da vidiš da te svi smijavaju. Da vidiš da svi delaju bedaka s tebe. Jel viš da te niko ne podnosi? Jel viš da nisi dobrodošao u nijednu kuću? Viš da ljudi slave rođendan tebe nisu pozvali? Tata ima pravo. Kada realno gledaš, čovjek ima pravo. Ali su meni probudio sveti nemir. I rekao sam ovako, Bogu hvala na tim riječima. Tata, još samo jednom u životu reci mi nešto protiv Boga i protiv toga da ja idem na svetu misu, ja ću te se odreći. I nakon toga nikad više nije ništa rekao. Znači da su to bile Božje riječi. Tako se treba suprotstaviti đavlu koji je govorio preko njega. To nije bio on. To bio đavo preko njega. Jer poslije mi je priznao da sam bio u pravu. Kada? Kad je bio na samrtničkoj postelji. Kad će čovjek priznao? Đavo će sve zlo slagati protiv vas. Optužiti vas da ste svašta. Neće nikad reći dobro riječ o vama. Ako će ti govoriti dobro, onda će ti činiti oholim. Bilo je potrebno krunica i krunica. Sakramenata i sakramenata. Da bi naš brak došao u kakvu takvu normalu. Ali to ne znači da smo mi sveti supružnici. Nakon 27 godina braka mi i dalje imamo problema. Đavo i dalje napada. Ne posustaje. Znaje čovječe Boži da sa đavlom nema ugovora o nenapadanju. A kada bi i potpiše s njim takav ugovor kao sotonisti, onda znači da si njegov. Onda te napao i osvojio. Tako da ne misli da će te pustiti na miru. Bori se. Imaš naoružanje. Bog ti je dao oružje.
Krunica, moćno oružje protiv đavla. Zašto mu toliko smeta krunica? Pogotovo obiteljska molitva krunice. I najsnažnija molitva krunice ujutro, dok djeca spavaju, muž i žena. Ujutro dignut se ranije i izmoliti krunicu. Zašto mu smeta toliko? Pa zato jer ga podsjeća na život njegovog najljučeg neprijatelja, onoga koga je pobjedio, koji ga je pobjedio na križu, Isusa Krista. Pa mi o Isusu razmišljamo, s kim? S Marijom. Marija ga je također pobjedila. Neznatna službenica Gospodnja pobjedi takvog velikog anđela, ogromnoga, prvoga do Boga, pobjedi ga najmanja, najneznatnija od svih. Zato ne voli krunicu, zato ju mrzi. Netko je rekao da je krunica bičevanje đavla. Molite krunicu često i dajte Bogu zadovoljštinu ako ne trebate više za svoj život. Ako ste oprali svoj grijeh, živite s Bogom. Koliki slijepi idu po svijetu, koliki, i ne znaju živjeti. Molite za njih. Ako je Gospa Fatimska obećala djeci da se krunicom i ratovi mogu zaustaviti, koliko tek više se onda mogu zaustaviti ratovi u našim srcima? Zato molimo krunicu. Jer krunica, kada vi izgovarate riječi Arkanđela Gabriela, Sotonu, koji je duh, vraća u taj trenutak. I on htio, ne htio, inače mora pobjeći. Ako ne želi pobjeći, onda htio, ne htio, mora gledati taj događaj koji se tada dešavao. Kako anđeo Gabriel navješta Mariji da će začeti spasitelja. On to mora gledati. I to ga boli. I to ga peče. I to ga bičuje. I to ne može podnijeti. Jer ga vraća u to, vremenski ga vraća, on je duh. Nije ograničen. Ograničen je samo Bogom koji ga ograničava. Ali je duh. Nije kao mi koji smo ograničeni vremenom i prostorom. Zato molitva krunice. Zato molitva krunice muškaraca na trgu, za koji su mi, nažalost, neki rekli da se srame doći. Moram to ovdje spomenuti. I neka čuju. I rekao sam u lice. Tko mene zataji pred ljudima, ja ću njega zatajiti pred Ocem Nebeskim. Javno, javno se izloži. Čovječe, muškarče, ti koji si sad ovdje, jesi li spreman u subotu se javno izložiti za Gospodina? Jesi li spreman doći u subotu na trg? Pa i vi žene isto. Ima jako puno žena već oko nas. To je svjedočanstvo ljubavi, to je svjedočanstvo obitelji. Oni tamo koji protestiraju će biti tamo dok god im Bog to dopušta. To je činjenica. Bog je apsolutni gospodar svega. Pa i ljudski srdac. A i mi ćemo tamo moliti krunicu dok god Bog to želi od nas. Bog je glavni. Ali najvažnija stvar od svega, najvažnija, oni tamo koji dolaze, zaista su jadni jer ne poznaju Gospodina. Molite za njih. Oni su na dnu. A njih je đavo toliko prevario da misle da su na vrhu. Preokrenuo im je red. Toliko ih je prevario. Da se meni Bog nije smilovao i da mi nije darovao svjetlo svoga života, možda bih i ja tamo bio među njima. Možda bih ja tamo bio među njima i protestirao. I borio se za abortus. Da mi se Bog nije smilovao. Jer sam se dva puta u svom životu borio za abortus kada sam ubio dvoje nerođene djece. Sam bio tami. Nitko mi nije rekao da je to život. Nakupina stanica. Žena ima pravo raditi sa svojim tijelom što hoće. Ma nemaš, čovječe, ni sa svojim tijelom pravo raditi što hoćeš. Jer nije tvoje tijelo, Bogom ti je dano. Pa ne možeš, donedavno nisi mogao bez putovnice preko granice. A kamo li da možeš sa svojim tijelom nešto? Branitelj se htio ubiti u Savskoj, polijelo se benzinom, tamo smo skočili, bacili deke na njega. Mi mu nismo dozvolili da radi sa svojim tijelom šta hoće. Čovjek poludi, završi u ludnici, hoće si oduzeti život, doktori ga zavežu. Znači vidiš da drugi ti brani da radiš sa svojim tijelom što hoćeš. A to čak i nije tvoje tijelo. To nerođeno dijete nije tvoje tijelo. To je čovjek. To je novi čovjek. Novi čovjek u Kristu. Po Kristu ga je Bog stvorio. I po Kristu ga želi spasiti. To nema veze s tobom. Ti si mu samo soba i kuhinja. Malo spava, malo jede. Ništa drugo. Možda dnevni boravak, kako sluša dok pivaš. Ništa drugo mu nisi. Pusti ga da izađe van na svjetlo dana, da ga svijet vidi da se Bog proslavi u njegovom životu.
Odakle ti pravo da ga ubiješ? Bog ti je dao moć stvaranja. Ti si sustvaratelj Božji. Pa je ti to jasno, čovječe? Da si sustvaratelj Božji. Sustvaratelj Božjih svetaca. Sukreator čitavog svemira. Bog otrgne iz svoga srca, svoga duha. I u trenutku začeća, pri spajanju muške i ženske spolne stanice, nastaje novi čovjek. Ti si mu dao tijelo, Bog mu je dao duh i dušu. Pusti ga da živi, pusti ga. Govorim sada svim ženama koje će ovo slušati na YouTube-u. Ako ga ti ne želiš, odgovor ti sada kažem, meni ga donesi, ja ću se brinuti za njega. Jer nemaš ga pravo ubiti. Što god učinite jednome od dvoje moje najmanje braće, meni ste učinili, kaže Isus. Svake godine 60-70 miliona ubojstava. Toliko nije ubijeno u svim ratovima u povijesti čovječanstva. Prva država koja ozakonila abortus, Savez sovjetskih socijalističkih republika 1920. godine. Zato je Gospa rekla u Fatmi, molite za Rusiju jer će iz njoj doći veliko zlo. Došle u obliku komunizma, ali plod komunizma je pobačaj, abortus, ubojstvo nerođeno, kako god hoćeš. Pa nemam pravo oduzeti tebi odraslome život koji se možeš braniti čak. Sada dođem ovdje, bilo koje od vas djevojaka koje ste puno slabije od mene, pa dignule bi ruku i obranile se da te hoću udariti. A što može nerođeno dijete? A što ono može? Zato kaže Sveto pismo, podigni glas svoj za njemoga. Dijete ne može govoriti, ali čitavo nebo čuje njegov krik kad mu otkidaju ud po ud, nogu po nogu, ruku po ruku i na kraju glavu kad mu odrežu. Čitavo nebo čuje taj krik. Ako imaš taj grijeh na srcu, ispovijedi ga čim prije, Bog će ga oprostiti vrlo rado. Ne postoji grijeh koji ne može oprostiti. Ali zato su pune ludnice žena koje si ne mogu oprostiti. Ne može si oprostiti. Ne može. Djeca je po noći dolaze u snu. Mama, zašto si me ubila? Jer je to dijete živo i dalje je živo. Ne možeš ubiti ono što Bog stvori. I jesi ubio ovdje na zemlji. A ne možeš u vječnosti. Donio sam par knjiga od Glorije Polo. Vi koji nikad niste čuli za Gloriju Polo, uzmite si, ta knjiga besplatna, ništa se ne plaća, ništa. Glorija Polo nije htjela se plaća. Ona piše u toj knjizi da je Bog pokazao, a na rubu ponora je anđeo Mihael držao, na rubu pakla ju je držao. Pokazao je Bog da onog trenutka kada se ubije jedno nerođeno dijete, da jedan đavo biva pušten iz pakla na ovaj svijet. I onda se čudimo zašto nam je tako teško i loše. Zašto ratovi, oluje, nemiri, progonstva, siromaštvo, glad? Pa zato, jer je sve više i više đavola na ovom svijetu. Dok Bog ne jednog dana će reći, e sada je dosta. Dođite sada da vam sudim. A gdje ćeš ti biti, čovječe? Lijevo ili desno? Gdje ću ja biti? Ja to uvijek prvo pitam sebe. I koja se najveća borba dešava u mom životu i u mom braku? Kada se dešava najveća borba? Onda kad trebam ići na svetu ispovjed, tada je najveća borba. Sve sile se okomio na mene samo da ne idem na ispovjed. Onda kad se ispovjedim, sve je nestalo. Htio sam poluditi jednom, skoro poludit sam htio. Užas, koja zbrka je bila u glavi i u srcu. Užas, jest nisam mogao, samo da ne odem na ispovjed. A kad sam otišao, sve je nestalo. Kako je sad to moguće? A doktor mi je prepisali tabletu. Eto kako je moguće. Koliko se đavo protivi. Đavo je vlasnik grijeha. I dok god ti imaš grijeh u svome srcu, đavo je u tvome srcu. I zato Isus kaže Svetoj Faustini, kada me osoba primi u pričesti, i ja uđem u njeno srce, tamo zateknem grijeh, odnosno đavla, ja izlazim van iz tog srca, neću se s njim boriti. Tako je osoba izabrala. Ali odnosim sa sobom i sve darove koje sam donio. I tada toj osobi bude lošije nego prije. Učinio je smrtni grijeh. Lošije joj bude. Zato je ispovijed toliko bitna. Kad ti svećenik kaže, ja te odriješujem.
od svih grijeha tvojih i od sotone koje te naveo da grijeh, od svega to je griješio. Bog, milosrdni, oprostio ti je sve, idi u miru, idi u miru, budi blagoslovljen, idi sad po Isusa, da ne bude ta kuća prazna. Kaže Isus, kada čovjek očisti svoju kuću, kada demon napusti kuću, luta bezvodnim mjestima, ne nalazeći spokoja, onda se vraća nazad u tu kuću i nađe ju kako? Praznu, čistu, pometenu, ali praznu. I to je problem. Nije problem što je čista, Bog hoda je čista, ali prazna. A zašto je prazna? Jer nakon te svete ispovjedi, čovjek nije otišao na pričest, nije se nastavio moliti, nije nastavio činiti dobra djela, pokoru, žrtvu, zadovoljštinu, davati desetinu. Nije nastavio činiti ništa, samo se ispovjedio. Ho, ja sam čist sad, mogu nebo. I onda šta piše dalje? Šta kaže Isus dalje? Da dolazi sa 7 gorih od sebe i bijaše tom čovjeku gore nego prije i bijaše to velika ruševina. Ruševina. Jer se čovjek vratio na ono stanje na kojem je bio prije ispovjedi. Kao pas na bljuvotinu, kaže sveti Petar apostol. Ne dajte se ponovo grijehu. Ne dajte svoje udove đavolu. Proslavite, kaže Pavao, proslavite Boga svojim tijelom. Nekoga proslavlja u braku, nekoga proslavlja kao laik izvan braka, imamo prekrasan primjer blaženog Ivana Merca, posvećena osoba, a nekoga proslavlja u redovništvu. Jesi li ti mladiću ili djevojko možda za redovništvo? Poziva li možda Bog tebe da ga proslaviš u svom životu kao njegova sveta zaručnica? I o tome valja razmisliti. Bogu hvala na blaženom Alojziju Stepincu, koji je postavio 3 stupa, 3 barikade, 3 kule stražarske oko grada Zagreba. Na Mariji Bistrici, u Ivaniću, časne sestre Karmeličanke i dolje u Brezovici. Mudro je to napravio svetac Božji. Da mole, da štite taj glavni grad. Naravno da ga svi napadaju. Naravno da će biti potres onda u gradu. Naravno da će biti epidemije. Naravno da će biti... A sve se održava na grad. Naravno da će biti napada i na ove koje mole. A kad dođu Čunga Lunga na trgu, niko im se ne suprotstavlja. Kako se suprotstavljaš čovjeku koji kleči? Zato jer je to Zagreb, glavni grad, i od tuda sve ide. Nije slučajno. Zato je blaženi Stepinac postavio i Bogu hvala na Karmeličankama. I sve više je zvanja u kontemplativnim redovima. Zato nemoj ti, roditelju, svoje dijete odvraćati od poziva. Nego moli, budi radostan, jedva čekaj da ti Bog pozove, da ti učini čast da tvoje dijete primi poziv od Gospodina da uđe u samostan. Znači, Gloria Apollo, uzmite, tko nije čitao? I još jedna knjiga, s obzirom da je sveti Augustin napisao ispovijesti, ja sam napisao ispovijest bijednog griješnika. Jer se osjećam gori od njega. Jer mislim da on te grijehe koje sam ja učinio, da nije učinio. Jer tada nije bilo ni mobitela, ni televizije, ni kina, ni da ne nabrajam sve te gluposti još. Pa i ovu knjigu koju sam donio, koju niste čitali, slobodno uzmite. Jel imaš novaca ili nemaš novaca? Ako neko ima novaca, neko staje dobrovoljni prilog, ići će za zajednicu Dobri pastir. Ko nema novaca, neka uzme slobodno, besplatno. Neka se Bog proslavi. I za kraj. Hvala vam na strpljivosti. Ja se baš danas nijako nisam osjećao dobro da tu govorim. Baš nijako. Ali Bog uvijek izabire, znači on je najneznatniji da bi se on najviše proslavio, najgore izabire. Kak je zabrao Gideona i bilo je 30.000, na kraju mu je sveo vojsku na 300. Da bi se Bog proslavio. Bog vas blagoslovi. Pljesak Isusu.